mnoštvo kočija i odlično raspoloženje obilježili manifestaciju Kak su brali naši stari. Rujan Fest i ove godine bilježi veliki posjet i bogatu koncertnu ponudu. Inter ubilježio poraz na gostovanju u Osijeku. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U tradicionalnoj berbi i starinskom načinu prešanja grožđa prisutni su mogli uživati na manifestaciji Kak su brali naši stari. Kolona koča je ove godine krenula iz Dubravice preko Marije Gorice do Brdovca, gdje se u vinogradima obitelji Glogović održavala berba. Sve je pratila bogatna zabavna i gastronomska ponuda. Uz mnogo kola, glazbu i domaće slastice, berači i beračice grožđa ove su godine krenuli iz Dubravice prema Brdovcu u berbu. Kako bi oživjeli barem na jedan dan starinski način berbe i prešanja grožđa. To je po starinskim običaju, kak je nekada bilo. Ali je bilo prije drukčije neke sada. To se je išlo sa kolima u berbu, u trsje svoje. I tu je bila berba, fešta i kad smo došli s koli, s bačvam i doma, onda se je rolalo i metalo u bednje kacige, kak vam bi ja rekla, kako velimo mi po starinskom. Oživljavanje tih starih tradicija je bitno, kako bi se sačuvale za buduće naraštaje, ali također kao podsjetnik i nama samima. Želimo pokazati našim najmlađima, a i svim ostalim žiteljima kako se to nekad radilo. Zaboravili smo uz ove silne kompjutere koje imamo, mobitele i televizore, zaboravili smo se i družiti i zaboravili smo neke stare vrijednosti koje su nam itekako bitne. Osim prisjećanja na tu staru tradiciju, ovom manifestacijom obogaćuje se turistička ponuda ovoga kraja. Tu se prikazuje, znači, taj težački rad, ta berba, kako se to bralo, kako se nekad živjelo. I to je privlačenje turističkog sadržaja na naše područje. Vjerojatno, ja se nadam, u dogledno vrijeme da ćemo imati i znatne rezultate od takve ove i takve manifestacije. U branju grožđa je pomogao i ministar, kojemu ovo nije bila prva berba. Nije, Bog me, ja dolazim iz vinorodnog kraja, tako da od malih nogu berem. Ali dobra atmosfera, to je najvažnije. Da je dobra atmosfera, dobri ljudi, onda se brzo i posao napravi. U ovogodišnjoj petoj manifestaciji po redu sudjelovalo je 11 različitih udruga i društava, od kulturno-umjetničkih pa sve do konjarskih. Dakle, puno je onih koji sudjeluju da bi mogli nešto ovako pokazati široj javnosti. Zajednica, sloga, ono što nas čini prepoznatljivim kroz ovaj projekat, to je baš ono što smo zajedno uspjeli nešto učiniti što drugi su prepoznali i drugi se vesele takvom događanju. Takav pregršt sadržaja uz bogatu ponudu jela i pića bila je garancija dobrog provoda posjetitelja kao i prisjećanja na mlade dane. Kad ti stari običaj, to je jako lijepo doživjeti. Ja sam dosta stari već, pa se sjećam kako je to nekad bilo i ovoga. I baš mi je super. Jako lijepo sjećam je na mlade dane. Imali smo vinograd. Morala sam brente nositi. Ovogodišnja manifestacija ponudila je od tradicije, gastronomije, vinarstva, pa sve do zabave i glazbe. Stoga možemo samo zaključiti da kontinentalni turizam, barem u našem kraju, čeka svjetla budućnost. Ovog je vikenda počeo Rujan Fest. Estradnjaci predvođeni Severinom su 3 dana privukli veliki broj posjetitelja. Osim u koncertima, posjetitelji su mogli uživati u zabavnom parku, velikoj ponudi raznovrsne hrane i pića, te popiti pravu bosansku kafu iz najveće džezve na svijetu. Sve je začinjeno jučerašnjim zaprešićkim danom. Tim je taktovima započeo ovogodišnji Rujan Fest. Tisuće su u glas pjevale sa Severinom više od 2 sata. Dobra je, atmosfera je dobra, ima ljudi, ima svega. Super je, atmosfera je užarena i baš je pravo živancija. Drago mi je da je Rujan Fest uspio, drago mi je da se održava ovdje i želim im svaku sreću i da to potraje dugo, dugo godina. A vaš koncert, što možemo očekivati?
A to morate vidjeti. Ali sve, mislim, bend i ja smo užasno sretni kad sviramo i kad radimo ono što volimo i nadam se da se to na bini vidi i kad razmjenjujemo takvu energiju s publikom. Osim glavnih koncerata, Rujanfest je ponovno osigurao i bogatu ponudu gastronomskih delicija i pića u tradicionalnim šatorima. Imamo super ponudu, znači imamo čevape, imamo hodoke, hamburgere, kobasice i hrenovke. Kako ide prodaja? Dobro. Evo za prvi dan dobro i mislim da je jako dobra organizacija. Super, puno ljudi ima, sve štima kako treba. Prodaja je odlična, ekipa je luda, Severina razbija, muzika je super, ide i odlično, zadovoljni smo. Što sve imate u ponudi? Kebab i to je za sada samo to, ali bit će toga još više idući dana. Na ovogodišnjem Rujanfestu poglede posjetitelja je privlačila i najveća džezva na svijetu koja je obišla više od 500 gradova, a iz nje je kavu pilo oko milijun ljudi. Njen kapacitet je 650 litara, znači 65 kg kafe ili 8000 finđana može se napraviti. Ona je bila svim kontinentima osim Australije, dakle bila je na Expo u Hong Kongu, bila je na svjetskom prvenstvu u nogometu u Brazilu sad, a Europu smo opišli ovako kod vas u Zagrebu smo često. Prvi vikend su koncertima zatvorili Klapa Intrade i Begini, na dan kad su svi Zaprešićani imali besplatan ulaz na Rujanfest kao poklon grada. Ja mislim da je ovo prvi nastup Klapa Intrade u Zaprešiću, u Zagrebu smo bili puno puta, eto, veselim se, nadam se da će svi s nama pivati, da će biti onako rujansko raspoloženje, ja volim mjesec rujan, da se malo odmaram od lita. I lijepo vrijeme nas je poslužilo i nadam se da ćemo se svi dobro zabaviti uz ove inentna imena domaće zabavne glazbe, a jasno koristim priliku da svim Zaprešćankama i Zaprešćanima čestitam 20. obljetnicu našega grada. Rujanfest se ponovno otvara za vikend kad će publiku zabavljati Jelena Rozga, Saša Matić, Magazin, Dražen Zečić i Thompson. Inter je na gostovanju u Osijeku doživio treći ovosezonski poraz. Utakmica u kojoj je Inter većim dijelom bio bolja momčad završila je 3-1 za domaćina. Sudac Bruno Marić dosudio je 3 kaznena udarca, od toga 2 za Osječane i 1 za Inter. Zaprešićka momčad je nakon odigranog prvog kruga na 8. mjestu sa 10 bodova, a isto toliko imaju Lokomotiva, Slaven Belupo i Istra, koji su zbog gol razlike ispred Intera. Mi smo stvarno dobro igrali, mislim da smo zaslužili puno više od ovog što je bio krajnji rezultat, ali protiv nekih stvari mislim da stvarno nismo mogli. Oni nisu stvarno imali nijednu šansu. Ti 11 terci su najmanju ruku upitni, tako da možda u utakmicu najbolje što prije zaboraviti i okrenuti se drugim. Policija je tijekom prošlog vikenda imala pune ruke posla. Više u izvješću. Od događaja koji su se dogodili tijekom vikenda na postanom području policijske postaje Zaprešić, izdvojili smo sljedeće. Dogodile su se 4 prometne nesreće sa materijalnom štetom, zatim zbog vožnje u alkoholiziranom stanju od 1,93 i 1,12 promila privedene su 2 muške punoljetne osobe, koje su potom smještene u jedinicu za zadržavanje do otrežnjenja, te će protiv istih biti podnijet optužni prijedlog. Zbog narušavanja javnog reda i mira, privedeno je 6 muških punoljetnih osoba, protiv kojih će biti podnijet optužni prijedlog. Od kaznenih djela bilježimo provalu u kuću, koja se dogodila u mjestu Marija Gorica, Matija Gupta 13E, zatim provalu u trgovinu, koja se dogodila u gradu Zaprešiću, Trg Mladosti 9, krađu u trgovini koja se dogodila u gradu Zaprešiću na trgu žrtava fašizma broj 18, krađu mobitela koja se dogodila u Jablanovcu Zaprešićka broj 2 i krađu motocikla marke BMW tip 0524 koja se dogodila u Jablanovcu na parkiralištu Trgovačkog centra Westgate. U tijeku su prijave za besplatno sudjelovanje na sajmu Dani hrane i tradicijskih proizvoda Zagrebačke županije i grada Zagreba. Sajam se održava u balonu Bočarskog doma na Zagrebačkom Prisavlju 10. i 11. listopada 2015. godine. Pozivaju se proizvođači i izlagači sa područja Zagrebačke županije i grada Zagreba da se jave najkasnije do 28. rujna 2015. godine.
Ovom informacijom završavamo vijesti. Sljedeće su na rasporedu u 21.55. Doviđenja.